Jeste li dovoljno neustrašivi za nove rizike? Jeste li dovoljno uporni, disciplinirani i spremni na promjene? Jeste li dovoljno odvažni za stvaranje novog svijeta? Imate li ono nešto? Poduzetnik ne može biti svako, niti je svaki poduzetnik uspješan. Zato smo mi tu da pronađemo i donesemo inspirativne priče malih i velikih tvrtki. Priče o trudu, radu, upornosti, snalažljivosti, kreativnosti, ali i neuspjesi. Uspjesi hrvatske tvrtki pokazuju da je sve moguće. Inspiriraju druge da pokušaju vlastite ideje pretvoriti u stvarnost. Pridružite nas u trećoj sezoni poduzetničkog mindseta i otkrijte kako poduzetnici mijenjaju društvo na bolje. Poduzetnički mindset svakog tjedna na portalu Jutarnji.hr.